Dobro večer, pozdrav internet publici foruma Tomica. Žao mi je što se još uvijek ne možemo vidjeti uživo, čini se da će i to brzo biti moguće dotad. Čitam nekoliko pjesama iz knjige Zemlja zemlje. Stupica. Slijedio sam ga satima. Bio je utorak, uzmicali su oblaci, rana je bridjela pod kožom jasna, car sumnje nije još bio ujeo njegovo tijesno srce. Disao sam mu zavratom. Promatrao kako kupuje sendviče, kako se osvrće, uvijek sve čisto, uvijek za petama, nečujno. Sve ne bih li se prikrao njegovoj rani i ranu ukrao. Rana je radost, pred tijela isturen u mekoj smrti. Rana lutrija, loto, razglednice iz puti, šaputao sam dok je sunce podizalo zid zore između nevremene i rane koja je kucala. Slijedio sam ga satima, a zatim sam ga izgubio. Bez njega ljubav pobijeli, bez njega nema ničega. Riječ je krenula i kljuvala i uzlećela, a ja sam čuo samo vrisak vrane u rani, nevjerojatno polagano otvaranje njezinih cvjetova. Tražio sam ga do prvih snjegova. Položio sam kožu pod noževe, čelane tračnice, polizao sam kost i ugalj i jednu ledenu ogradu ne bi li Jozik rodio vrastitu ranu, da bih odustao. Znao sam tko ranu rani, taj je bijeli princ prostora. Znao sam tko rano rani, rana je samo njegova. Što je rekao upaljač? Ja, sunčev šegrt, sišao sam sa divljeg srca i ušetao vođen revolucionarnim namjerama, naoružan jasnom idejom i svojim otrovnim jezikom u vrtić mirne radničke četvrti. Započinjala je nastava vjeronauka. Postrojena pred pločom, jedno drugom do uha, uspravna kao nebeski tim dok zvoni božanska himna, djeca su lomila zube na lozinkama. Ja, sunčev šegrt, u jednom sam bio durutist, znao sam, crkva u plamenu je jedina crkva koja osvjetljava. U meni je odjednom niknulo nešto od mojeg majstora, ona odlučnost kojom se prepušta poslu, i riješio sam da im rastopim plombe. Ja, sunčev šegrt, uspeo sam se na jednu prevrnutu kahlicu i do dugo u noć se jače svijetleći vikao: ustajte, prezreni na igralištu, ustanite, poniženi u pješčaniku. Često postavljena pitanja. Večer je obična. Nema iznenadnih kasnih sastanaka u slastičarnici Tajga, susreta koji život u malom gradu učine načas sličnim prizoru hladnoratovskog krimića. Kao potplaćeni špijuni okupljamo se oko plastičnih stolova nadvijeni na dvije krempite i konobar, nepotkupiv kao policajac u penziji, na treći poziv skače vičući odmah, levitirajući u neonskom svjetlu nestvarno, nalik ikoni ili svecu kojega treba sačuvati, rekla si, medom ga pomazati. Nema prekida programa, nema finalnih utakmica, tko se rodio, rođen je. U prvi plan dolaze manične potrebe. Još jednom oprati šalice, provjeriti jesu li dokumenti na mjestu, prozori uredno zatvoreni, odjeću presaviti i prebaciti preko naslona stolice. Spreman na sve što dolazi, na mrak, na slatke susrete, satima ležati postavljajući najčešća pitanja. Kako od dvoje postaje jedno, gdje je taj snijeg, koliko će sve to još trajati. Hvala i do prve prilike. Doviđenja.